Dobro, siguran sam da među vama još ima onih koji vjeruju da bi korijen iz 2 ipak mogao biti racionalan broj. Ako je tako, onda ga mogu zapisati kao razlomak, p kroz q. I nema smisla da mi p i q budu parni brojevi. Naprimjer, ako je to 1,4 pa imam 14 kroz 10, onda ću rađe ja pokratiti i pisati 7 kroz 5. Pa pretpostavimo tako dalje da su p i q pokraćeni, da nisu oba dva parni brojevi. No što mi to znači? Korijen iz 2 je zapravo takav broj koji kvadriran daje 2. Znači onda mora biti p na kvadrat kroz q na kvadrat jednako 2. Odnosno, mora nam biti, pogledajte ovdje, 2q na kvadrat jednako je p na kvadrat. Što sad to znači? Pogledajte ovdje desno, imam p puta p, a ovdje imam q puta q i puta 2. Ovi p i q u razlomku moraju biti cijeli brojevi. Ovaj b je cijeli, q je obično prirodni, tako da možemo uzeti, da možemo imati negativan predznak, zbog toga je p može biti cijeli broj. Dobro, znači ovdje bi morali imati faktor 2, imamo na lijevoj strani. To znači ovo lijevo je paran broj, onda i ovo desno mora biti paran broj. Ako je p na kvadrat paran broj, onda je i p paran broj. Znači ovo tu mora biti parno onda. Sad smo otkrili da je p parno, pogledajte, p na kvadrat je parno, pa je p parno. Dobro, ako je p paran, onda mogu umjesto p pisati 2 puta nešto drugo, znači podijelim p sa 2 i to mi je onda neki broj, šta ja znam, p dijeljeno 2 je neki broj, nazvat ću ga p1. Znači ovdje gore imam 2 puta p1. Što sad to znači? Dakle, opet, s obzirom da je korijen iz 2 ovaj broj desno, onda 2 mora biti kvadrat tog broja desno, što smo već rekli, samo što sad ovdje gore nećemo pisati p na kvadrat, nego s obzirom da je p jednako 2p1, ovdje imamo 2p1 na kvadrat, znači 4 p1 na kvadrat, znači 4 puta p1 na kvadrat. Znači ovdje imamo p1 na kvadrat puta 4, je jednako 2q na kvadrat. Znači ovdje, sad kad pokratimo ovaj faktor 2 i ovu četvorku, ovdje ostaje nam na desnoj strani još jedan faktor 2. A ove dvojke više nema i ove četvorke nema. Ispada da desno imamo paran broj, onda i lijevo moramo imati paran broj. Znači da je q paran. A čekaj, kako gore paran, a dolje q paran, a rekli smo od početka da nam nisu ova dva parni. To ti je to. Znači, ne može biti nikako razlomak. Ne može korijen iz 2 nikako biti razlomak. Bolje vjeruj. E sad, ako nije razlomak, što je? Je li broj? Kako se uopće računa s njim? Pa ja znam računat sa 1,41. I 1,4. Ali kako ću, na primjer, računati... Gledaj, kako ću računati, na primjer, minus 1 na korijen iz 2, kako ću to računati? Kako?